A od mene, iz mog kuta gledišta i prakse kojom se bavim, imamo četiri temeljna ljudska tijela. Jedno je fizičko, to što vi vidite na meni, ja na vama i drugi ljudi. Međutim, isto tako postoji energetsko tijelo koje mi zovemo aura, potpuno identično fizičkom tijelu u smislu organa, nekakvih funkcija. Naravno, ima obujam je malo veći. Aura je šira od samog fizičkog tijela, a isto tako postoji i duhovno tijelo. Naravno, mi u kršćanstvu poznajemo to duhovno tijelo kao dušu. A ja u mojim knjigama u početku sam pisao ta tri tijela koja sam sad naveo, međutim, kroz praksu u prošloj godini mi je spuštena informacija i za još jedno četvrto tijelo koje se zove duh. I ono je u jednom obliku energetsko, a u stvari je čista Božja iskra.